za kulturu vojvođanskih Hrvata utemeljen je u 3. mjesecu 2008. godine, počeo je s radom prvog dana 2009. godine. Znači, obilježili smo današnjim ovim malim, skromnim prijemom 5 godina od početka rada Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata. Ugostili smo visoke goste. Od strane naših suosnivača bili su potpredsjednik vlade autonomne pokrajine Vojvodine gospodin Slaviša Grujić i predsjednik Hrvatskog nacionalnog vijeća Slaven Bačić sa svojim suradnicima. Zahvalili smo se svim onim koji su poduprli, omogućili da radimo relativno nesmetano kada su u pitanju i financijska sredstva, kada su uopće uvjeti rada u pitanju. U izlaganju sam iznio ono što smo do sada uradili. Čini mi se da je najvažnije kvantitativno to pokazati. Recimo 23 objavljene knjige sa više od 5000 stranica, od toga 13 u vlastitoj nakladi, a 10 u sunakladi. Zatim 27 znanstvenih kolokvija, 10 znanstvenih istraživanja, 4 međunarodna sporazuma o suradnji u području znanosti i kulture, 10 seminara za Hrvatske udruge kulture, početak formiranja zavičajne knjižnice vojvođanskih Hrvata, usustavljen rad u području bibliografije, u području arhiva Hrvatske zajednice, zatim rad na prezentaciji Hrvatske kulture iz Vojvodine kao relativno jedinstvenom fenomenu, naša internetska stranica koja je najposjećenija internetska stranica na hrvatskom jeziku u Vojvodini sa više od 500.000 posjeta. Drugim riječima, pokušali smo pokazati da sa relativno malo novca uz suradnju brojnih osoba, znalaca iz pojedinih područja, mi ih imamo više od 100, u proteklih 5 godina možemo relativno puno uraditi. Nažalost, i to smo isto rekli, Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata je jedina profesionalna ustanova u području kulture, s razliku od drugih zajednica u Vojvodini, naš je kulturni prostor još uvijek relativno nerazvijen, nemamo segmente kazališta, nemamo segmente muzeja, nemamo segmente koje se tiče sustavnijeg rada u području kulturne politike, nemamo segment u visokoškolskom obrazovanju gdje se također odvija značajan dio kulturne prakse. Drugim riječima, imamo još dosta toga raditi u godinama što slijede.